Premijer Dobro ne večer može svim gledateljima. shvatiti poruke prvog čovjeka HDZ-a, kako je vaše stajalište? Pa naše stajalište, što je uvijek bilo jasno, Hrvatska demokratska zajednica uvijek imala svoja načela i stavove, mi od tih načela ne ustupamo, mi smo svjesni i znamo svi, cijela hrvatska javnost, da je agresija na Hrvatsku krenula iz Beograda, iz Knina, i znamo da je ta velikosrpska agresija izvršila zločine u Hrvatskoj i znamo da smo mi, hrvatski branitelji, svi zajedno oslobodili Republiku Hrvatsku i slomili tu velikosrpsku ideju u Kninu. I Knin je hrvatski povijesni grad i mi držimo da u Kninu se treba održati obilježavanje Oluje i to je vrlo jednostavno. Meni je žao osobno i HDZ uvijek je žalostan kad se radi o podjelama, posebno na ovakvim temama. Oluja treba nas sve spajati. Žao mi je što nije premijer i svi drugi koji su odlučivali na ovu temu, sjeli prvo sa zapovjednicima Oluje, sjeli sa predstavnicima braniteljskih udruga. Branitelji, evo u kontaktu smo svakodnevno s njima, u Republici Hrvatskoj podržavaju Oluja da se obilježi u Kninu i nitko nije pitao za mišljenje i stav branitelja i mi smo nezadovoljni zato što pojedinci uvijek mijenjaju povijest kad dođu na vlast, a to nije dobro. Evo, vi ste bili u pratnji predsjednice u braniteljskom šatoru. Predsjednica je, kako tvrdi premijer Milanović, dala suglasnost da se održe i u Kninu, ali i u Zagrebu vojna parada. Pa ja nisam... Samo je problem dana koliko... Mi nismo nigdje pročitali jasno i čuli izjavu predsjednice Republike Hrvatske. Ona je samo rekla da će ona podržati zajedništvo hrvatskog naroda i ona neće sudjelovati u podjelama hrvatskog naroda. Mi držimo da je predsjednica odgovorna i po prvi put nakon Franje Tuđmana imamo predsjednicu koja je nacionalno domoljubno osviještena i koja ima svoje stavove i ja mislim da će ona podržati obljetnicu da se obilježi u Kninu, ali to je njezin stav i svatko ima pravo na svoje stavove. Mi zastupamo stavove branitelja većine.